U ime Gradskog odbora Hrvatske demokratske zajednice grada Slavonskog Broda i moje osobno moram najsrdačnije pozdraviti glavnog tajnika Hrvatske demokratske zajednice gospodina Gordana Jandrokovića. Pozdravljam i potpredsjednika Hrvatske demokratske zajednice gospodina Tomislava Čuljka. I pozdravljam ministricu gospođu Gabrijelu Žalac. Pozdravljam i sve članove predsjedništva stranke, predsjednike županijskih, gradskih i općinskih odbora te predsjednike temeljnih ogranaka. Dozvolite mi još da kao domaćin pozdravim sve zastupnike u Hrvatskom saboru, dužnosnike regionalnih i lokalnih vlasti, koalicijske partnere te poštovane predstavnike medija. Naravno, htio bih svim našim gostima u Slavonskom Brodu poželjeti dobrodošlicu i nadam se da ćete se lijepo i ugodno provesti večeras ovdje s nama i ponijeti trenutke koji su vrijedni sjećanja iz Slavonskog Broda. Drage članice i članovi HDZ-a, čestitam vam rođendan. Čestitam vam 28 godina Hrvatske demokratske zajednice u Brodsko-posavskoj županiji. Danas ovdje imam priliku nabrojati sve naše pobjede koje smo vidjeli upravo u filmu i kroz statistiku možda umanjiti naše poraze, veličati napretke i u svečarskoj atmosferi obećavati daljnje uspjehe. I ne bi puno ništa pogriješio jer uspjeha u ovih 28 godina je bilo jako puno. Na čelu s doktorom Franjom Tuđmanom i HDZ-om ostvarili smo stoljetni san Hrvata, slobodnu, samostalnu Republiku Hrvatsku. Izvojevali smo veličanstvenu pobjedu u Domovinskom ratu. Mirno reintegrirali Podunavlje. Zatim smo ostvarili sve uvjete koje je pred nas postavio NATO i Europska unija. Mi smo u Brodsko-posavskoj županiji u gradu Brodu ostvarili pobjede koje dokazuju da je HDZ najjača i najstabilnija stranka u Brodsko-posavskoj županiji i u gradu Brodu. I da smo s pravom prepoznati i od naših političkih oponenata i od naših HDZ-ovca kao jaka utvrda u Republici Hrvatskoj. I mogao bih dugo vremena nabrajati pojedinačne pobjede i uspjehe, ali dopustite mi da kao predsjednik gradskog odbora malo prisvojim ovu privilegiju što imam priliku da vam se danas obraćam. Dopustite mi da prenesem jedno svoje mišljenje, jednu svoju emociju, jedan svoj osjećaj. A to je sljedeće. Jedina konstanta u svim tim pobjedama i u gradu i u županiji i na nacionalnom nivou, jedina konstanta koja je dovela do toga da s ponosom možemo pogledati unatrag ovih 28 godina je moj Mato, moj Dinko, moja gospođa Milković, moj gospon Tunja. I namjerno ih zovem mojima, jer ih tako osjećam, jer su oni ti koji su moji istomišljenici u svim važnim stvarima, s kojima sam slavio iste pobjede i tugovao oko istih poraza. To su obični ljudi kao i ja, koji ne prepoznaju sve bitne parametre u ekonomskim ponderima, koji ne prepoznaju sva kretanja procjena akreditacijskih agencija, ali kroz svoj odgoj, kroz svoju tradiciju, kroz vrijednosti koje oni prepoznaju, rekao bih kroz svoj život, ti ljudi imaju usađen osjećaj šta je dobro i šta je loše, a pogotovo šta je dobro i šta je loše za Hrvatsku. Pravo pojedinca na dostojanstven život, demokracija, tradicionalne obiteljske vrijednosti, domoljublje, to su ideje koje ove poštene, marljive ljude, članova Hrvatske demokratske zajednice, čine temeljem na kojem naša stranka ima pravo gledati u budućnost kroz prizmu optimizma. Svi su naši uspjesi počivali na tim temeljima, a svi su naši tamni trenuci stranke bili rezultat odmaka od naših temelja, odnosno od našeg čovjeka. Zato kao predsjednik gradskog odbora s ponosom pozdravljam članove stranke koji ulažu svoj trud i vrijeme kako bi ostvarili ciljeve Hrvatske demokratske zajednice i s njima dijelim i sretne i manje sretne trenutke na našem putu. Naravno da niti jedan put nije bez prepreka, nekad teži, nekad lakši, ali sve što trebamo je osluhnuti što kažu naš Mato, Dinko, Jozo i ostali i ostvarit ćemo bolje i naprednije društvo u kojem će se svako mjesto morati zaslužiti, a ne dodijeliti, u kojem se prepoznaje rad i poštenje, u kojem se prepoznaju vrijednosti koje cijeni hrvatski čovjek.
To je težak put, rekao bi teži i dugotrajniji, ali to je put na kojem Hrvatska demokratska zajednica inzistira. To će biti put na kojem ima i grešaka, ali na njima moramo učiti te postati bolji, snažniji i odlučniji. Kada pogledamo oko sebe u dvorani, imamo prava očekivati buduće uspjehe na tom putu. Dakle, naša strategija mora biti u vrijednostima hrvatskog čovjeka, a oni su garancija hrvatske opstojnosti i prosperiteta. Gospodine glavni tajniče, vama kao predsjednik Gradskog odbora Hrvatske demokratske zajednice prenosim povjerenje ovih ljudi u dvorani i njihovu garanciju budućih uspjeha, jer samo vam oni imaju to pravo dati. Vjerujemo u sebe, vjerujemo u našeg čovjeka i imamo razloga biti optimisti i proslavljati buduće brojne uspjehe i obljetnice. Još jedanput, sve najbolje povodom 28. rođendana. Hvala lijepo.